službenom Šije putu koji poljska je osvaja plaća. Zlatnu palmu u Kanu. Nisam nikad paljen na nagrade, previše to znaš sam, ali... Ali uvijek moraš da se... Ali to moraš jer te natjeraju na to. I u jednom momentu kad je to, kad je počelo i kad je rečeno, kad je formalno izgovorio samo prve dvije riječi, Papa est, mi smo skočili i slavili